Evo, dragi prijatelji, danas smo snimatelj ja s razlogom na cesti, na terenu. Javljamo ekskluzivno prvi vijest u svijetu, a napravit ćemo jednog malog uvoda. Naime, sve države svijeta, svi kontinenti, sve narodnosti, nacije, ljudi prate ovo što mi radimo. I kao prvo da se zahvalim, zovu nas iz cijelog svijeta, znači, i evo zašto smo, evo skoro je mrak, večeras ovdje da zabilježimo. Odlučio sam, ako Bog, da za vrlo kratko vrijeme, dan, dva, krećem u Srbiju, u Sandžak pješke. I objasnit ću. Obišao sam cijeli svijet i niko me nije toplo dočekao kao narod Sandžaka. Poljana, Varoš, Priboj, Sjenica i Novi Pazar. U Sjenici me čak zovu pamučni hadžija. Nikad nisam znao zašto, kad sam se vratio poslije preživljenog hadža pješke, rekli su, ajde hadžija u tvornicu pamuka, da te u pamuk obučemo. Tu su mi dali 10-20 potkošulja, majica i tak dalje. Također, evo sad sam to preživio, u Priboju u jednoj džamiji, Efendija Enes me uveo u džamiju, džemat, i rekao, djeci Sandžaka, pogledajte ovog čovjeka Senada, da zabilježimo, da ga vidite, možda on ne preživi hadž pješke, pa da vidite i da pričate generacijama da je kroz Priboj, Sandžak, prošao čovjek iz Bosne i Hercegovine, Senad, pokušavajući izvesti hadž pješke. A zašto govorim ovo ako preživim? Naime, hvala Allahu, ja sam jedini preživio i izveo jedini u svijetu hadž pješke na toj dionci od oko 6000 km. Iz Nove Varoši pričali smo ljudi u Sandžaku da su krenula na hadž pješke nekada davno, prije 100-200 godina dvojica, i nikad, pošto tada nije bilo mobitela, Skype-a i tako dalje, Facebooka, zameo im se trag, ni danas dan ne znaju gdje su ta dva pješaka iz Sandžaka. Ali ipak pokušali su nešto, znači herojsko i svjetlješnje. Da izmičemo par priča vezano je za Srbiju, zašto znači idem kroz Srbiju. Naime, kad sam došao na granicu Srbije na hadžu pješke, šef carinske službe na granici Srbije kaže, ljudi, evo ovog čovjeka iz Bosne pješaka, nemoj da ga ko dira, pustite ga da ide dalje, ovo ni životinja ne može preživjeti što on pokušava. Znači, udarili su mi pečat Srbije na granici i pustili me, zagli me, izljubili da idem dalje. Drugi detalj u Nišu, znate da je Niš u Srbiji, ko ne zna, pričam zbog dijaspore, i došao sam pješke i oni su rekli, bila je onako mala, ako fast food, brza hrana, kaže, ljudi, evo onog što ide pješke Bogu, perite roštilj, muslimani, odnosno Senad, ne jede svinjetnu. Ja sam im duboko bio zahvalan. I u jednoj planini, u jednom srpskom mjestu u Srbiji, ne znam naslov jer je bila šuma, planina, bila je jedna mala kafana. Kafana ljude zovu u Srbiji ne gdje se pije, znači pićer, nego kafa gdje se pije. Kafana je naslov univerzalan. I onda sam napolje primijetio na jednom ražnicu odkretje jagnje, a na drugoj svinja. Kad sam ušao u kafanu, pitao me gazda gospodine Senad, jer su znali s interneta pješači, kad jel te kopka, zašto je na jednom ražnju svinja, na jednom jagnje? Rekao, jeste. On me je počastio i kaže, moj pokojni otac drži ovu kafanu 100 godina. Nikad na ražnju gdje svinja nije nabio jagnje, a nikad na ražnju gdje jagnje nije nabio svinju. Ti si musliman, ne jedeš svinjetnu i bujrum ručak. I nikad nisam zaboravio tog pravoslavca Srbina, kako me toplo dočekao i kako me malo i nahvalio. I vraćamo se na ovo svjetski, znači novu misiju, jer prate ambasade, strane države. Bukvalno svi prate sljedeću misiju koju ću izvesti i zahvalnosti prema narodu Sandžaka i narodu Srbije u Nišu gdje sam prošao, a Sandžak je u Srbiji, za ovi koji ne znaju, znači gaziću dioncu, odlučio sam najvratnije Brčko Sandžak. Dionca je duga koliko je duga, treba mi otprilike pola mjeseca, ne izda žurim, planiram u svakom mjestu gdje dođem da napravim reportažu o tim gradovima, tim ljudima. Evo sad javljam Sandžakljama da me čekaju, javljam ljudima u Srbiji da me čekaju, da popijemo kafu, da se toplo pozdravimo i eto, znači, za par dana krećemo u novu misiju Brčko Sandžak i hvala svima koji nas prate. Hvala svima.